Dobar vam večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo. Spajaju čovjeka s prirodom i čuvaju prirodne posebnosti. U Noskovcima je otvorena gotovo 6 km duga poučna staza koja posjetiteljima približava biljni i životinski svijet Drave i područja koje okružuje rijeku. Osječka prometna infrastruktura poprima novi izgled i funkcionalnost. U promet pušten dio Europske avenije, uskoro stižu i novi niskopodni tramvaji. Sve je spremno za advent u Gradinskom lugu. Jozo Marković i ove godine lampicama ukrasio dvorište i repliku svog rodnog sela za posjetitelje priprema iznenađenja svakog adventskog vikenda. Saživjeti čovjeka i prirodu glavna je nit vodilja projekta Drava Life – Dravske priče iz Noskovaca. Nakon dugih 9 godina provedbe, projekt je zaključen otvorenjem nove poučne staze duge gotovo 6 km. Opremljene s 25 infoedukativnih ploča koje posjetiteljima približavaju vrijednosti zaštićenih područja biljnog i životinskog svijeta rijeke Drave. Vrijednost projekta, koji je uključivao obnovu rijeke, povećanje sigurnosti od poplava te jačanje rekreacijskog potencijala za lokalno stanovništvo, je nešto veća od 4,5 milijuna eura, od čega EU sufinanciranje iznosi 2 milijuna i 700 tisuća eura. Kao kruna devetogodišnje provedbe projekta Drava Life u Dravskoj priči u Noskovcima, otvorena je nova poučna staza. Dugačka 5714 metara opremljena je s 25 infoedukativnih ploča koje posjetiteljima približavaju vrijednosti zaštićenih područja biljnog i životinskog svijeta rijeke Drave. Mislimo da je jako informativna, a ujedno i edukativna, da smo napravili interesantan izbor biljnih i životinskih vrsta koje prezentiramo na infoedukativnim pločama, a isto tako posjetitelji se upoznaju sa ovim izuzetnim područjem uz rijeku Dravu, koji je u principu po 4 različita oblika zaštite. A to su regionalni park Mura-Drava, rezervat biosfere pod zaštitom UNESCO-a Mura-Drava-Dunav, Europska ekološka mreža Natura 2000 i Europski zeleni pojas koji se proteže od Baltika pa sve do Crnog mora. Vrijednost projekta je preko 4,5 milijuna eura, znači sufinanciranje Europske unije, odnosno programa LIFE je 60% u ovom projektu. Mi smo morali preko našeg osnivača, Virovitičko-podravske županije, osigurati preostalih 40% sredstava, ali je to, pošto je to trajalo tako dugi period i mi nismo imali toliko puno aktivnosti kao glavni nositelj projekta Hrvatske vode, tako da se to izrealiziralo bez nekakvih većih poteškoća. Vodeći partner na projektu su Hrvatske vode, a ostali partneri su javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode iz tri županije, Virovitičko-podravske, Koprivničko-križevačke i Varaždinske, te World Wildlife Fund Austrija i Udruga za zaštitu prirode i okoliša Zeleni Osijek. Projekt obuhvaća područja Austrije, Slovenije, Hrvatske, Mađarske i Srbije, čime je Drava uključena u globalnu mrežu najpoznatijih prirodnih područja. Imali smo aktivnosti, soft aktivnosti poput edukacije, edukativnih sadržaja kao što je recimo ova staza ili edukacijski vodni centar u Legradu. Imali smo nekoliko infotočaka na području Varaždinske županije, Koprivničko-križevačke županije. Imali smo i nekoliko studija koje smo proizveli kroz projekt i ostalih smjernica i slične dokumentacije. I naravno i sam postupak koji prethodi o tome, detaljno planiranje, otkup zemljišta. Mi smo na zadovoljstvo, znači, proglašeni peto državni rezervat biosfere Mura-Drava-Dunav. Znači, imamo jedan veliki novi projekt koji je slijednik projekta Drava Life, u kojem surađujemo sa 17 partnera upravo iz ovih svih pet država koji su navedeni kao dio rezervata biosfere, i radi se nastavak Drava Life-a sa novim revitalizacijskim lokacijama i mnogim ulaganjima dalje u zaštitu prirode. Konkretno baš na ovom lokalitetu blizu gdje se nalazimo radi se o obnovi Orlovog selišta. To je jedan od najznačajnijih lokaliteta u Republici Hrvatskoj koji se obnavlja. Trenutno smo baš u fazi izrade projektno-tehničke dokumentacije obnove samog tog lokaliteta i kroz nekih 2 do 3 godine očekujemo same radove na obnovi.
Kroz projekt se obnovila rijeka, povećala sigurnost od poplava, a jedan od ciljeva je jačanje rekreacijskog potencijala za lokalno stanovništvo. 2017. godine u posjetiteljskom centru Dravska priča dodatno je opremljena bioistraživačka stanica, što je unaprijedilo istraživački i edukativni rad, pa je tako Dravska priča omiljena destinacija školarcima, studentima, cikloturistima i svim zaljubljenicima u prirodu. Europska avenija na dionici od Kuhačeve do Trpimirove ulice u Osijeku službeno je otvorena za promet u punom profilu, čime je dovršena značajna faza u modernizaciji osječke prometne infrastrukture. Ova prometnica sada ima 4 trake, a integracija tramvajske pruge, koja je do sada bila smještena u zelenom pojasu, predstavlja ključnu novinu u ovom projektu. Gradonačelnik Osijeka Ivan Radić obišao je završne radove na modernizaciji tramvajske infrastrukture i istaknuo da projekt napreduje prema planu. Vrijednost projekta je 45 milijuna eura, a do sad je dovršeno 85% radova. Dionica od Trpimirove do Kapucinske ulice, dugačka 1470 metara, sada je proširena na četverotračnu prometnicu, što će poboljšati prometnu povezanost grada. Ovo je sve preduvjet za dolazak novih niskopodnih tramvaja. U prvoj fazi ih dolazi 10, očekujemo ih od ožujka iduće godine da će doći prvi niskopodni tramvaj. Također, nedavno smo pojačali svoju flotu za 13 autobusa. Mi smo spremni za novi poziv koji će biti, a to je 17 električnih niskopodnih autobusa. U sljedećim tjednima počet će i tehničke vožnje tramvaja, pri čemu će se testirati pruga i kontaktna mreža. Iz grada mole građane da budu oprezni u prometu, pogotovo u blizini tramvajskih pruga, te da ne parkiraju svoje automobile na tračnice kako bi omogućili nesmetan rad tramvaja. Molim naše sugrađane da posebno obrate pažnju da ne parkiraju aute na tračnice, jer umetaju naše tehničke vožnje, a koji su jedan od glavnih preduvjeta uopće da bi počeo tramvajski prijevoz u gradu Osijeku. Gradonačelnik Radić zahvalio je sugrađanima na strpljenju tijekom trajanja radova, koji su uzrokovali privremena zatvaranja određenih prometnica, ali istaknuo da su sada ulice otvorene za promet, a tempo radova se ubrzava. Zahvaljujem našim sugrađanima na strpljenju, s obzirom da su bile prometne i gužve, s obzirom da su određene ceste i prometnice i zatvorene zbog radova, ali kako vrijeme prolazi, kao što sam rekao, više ulica otvaramo nego što zatvaramo. Nedavno smo nakon par godina uveli prometnu jedinicu mladeži koji reguliraju, kao što ste mogli vidjeti, promet na najprometnijim raskrižima, a otvaranjem Europske avenije, koja će sada dobiti na još većoj protočnosti nego što je to ikada bilo. Sudeći po modernizaciji, Osijek je na dobrom putu da postane grad s modernim i održivim javnim prijevozom, koji će zadovoljiti potrebe svojih građana i smanjiti negativne utjecaje na okoliš. Ove nedjelje, 1. prosinca, zapalit ćemo prvu adventsku svijeću i tako obilježiti početak najradosnijeg iščekivanja u godini. Na taj će način započeti i već tradicionalni advent u Lugu Gradinskom. I ove godine posjetiteljima jednog od najljepših obiteljskih imanja u Virovitičko-podravskoj županiji, vlasnik Jozo Marković pripremio je bogat program. U čemu će sve moći uživati, doznala je kolegica Petra Teskera. Zasjelo je imanje Joze Markovića u Lugu Gradinskom. Sve je spremno za početak još jednog adventa i iščekivanje najradosnije kršćanskog blagdana, Isusova rođenja. Za posjetitelje smo pripremili kao i svake godine kuhano vino, paprikaš, lepine, čaj i toplu prostoriju. I srdačan doček za sve koji žele posjetiti ovo naše malo i skromno imanje. Bit će 4 nedlje adventa, znači 1., 8., 15. i 22.
22. ćemo praviti žive jasce. Priča adventa u ovom malenom selu u općini Gradina započela je s Bilivodama, rodnim mjestom Joze Markovića u susjednoj Bosni i Hercegovini, iz kojeg je za vrijeme rata zajedno sa sumještanima bio protjeran. Novi im je život udahnuo replikom sela u Lugu Gradinskom, u kojemu je započeo novu životnu dionicu. Kad već nešto navikneš, od 2017. godine mi to radimo i onda sam ja... Kad sam te Bilvode napravio, onda sam ja svojima sumještanima iz moga sela Bilvode rekao da će svake godine dok ja mognem Bilvode biti osvjetljene. I da će svaka kuća, kao što sad more i posvjedočiti, znači svaka kuća koja je na Bilvodima bila, tu je sad osvjetljena. Je, tako da je to je bila inspiracija i dalje sam rekao dok god ja i moja gospođa možemo rad, mi ćemo to rad, taj advent. Svakom bi čovjeku Jozinih godina podizanje cigle činilo veliki teret, no on s osmijehom kaže gdje ima volje, ima i načina. Sve što je kroz 7 godina na imanju radio i izgradio, činio je uz pomoć supruge i vrijednih donacija sumještana. To sam radio radi sebe i svoga stanovništva, jel? I te lampice smo počeli međati najviše malo zbog unučad, kad unučad dođu da oni to vide. I onda je počelo to spontano. Da se radimo s te advente i da svaki Božić, mislim da sam uspio u tome. Odakle vam volja za sve to? Ne znam je li to nekad ni volja, nekad kad je zima dosadno u kući sjed, onda ajmo se kajim babi malo zezat po dvoru, malo mećat te lampice da skratimo dan i tako da se malo i uz dosadu i dosadu i koristi, jedno s drugim se. I tu, ponosno kaže Jozo, priča nestaje. Dokle god bude u njemu snage i volje, on će svoje imanje uljepšavati i nadati se da će jednoga dana s puno entuzijazma netko to nastaviti činiti, a dotada će uživati u sitnicama koje ga raduju, poput adventa kojeg s nestrpljenjem čeka. Pozivam sve ljude dobre volje da dođu na imanje obitelji Marković u Gradinskom Lugu na broj 32, da zajedno dočekamo rođenje Isusovo i ono je doneslo svjetlo i ovo svjetlo neka nam bude svima na korist i na blagoslov i sreću, da što više u nama bude ljubavi, da što manje bude mržnje, da se družimo, da se volimo. Život je kratak, život se jednom živi i nema povratka. Pogledajmo još i vremensku prognozu. Sutra će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i mjestimičnom kišom, ujutro na krajnjem jugu, a poslije podne u unutrašnjosti. Prema večeri u gorju je moguća susnježica. Slab do umjeren jugozapadni vjetar prije podne će okretati na sjeverozapadni i sjeverni, a navečer će pojačati. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka, na udare i olujna bura, a na jugu u početku još jugozapadnjak i jugo. Najniža temperatura bit će između 2 i 7, na Jadranu od 8 do 13, a najviša dnevna od 6 do 11, na Jadranu između 9 i 14 Celzijevih stupnjeva. Prolaskom frontalnog sustava i udaljavanjem od naših krajeva, biometeorološke prilike će se poboljšati, te će mnogi meteoropati i kronični bolesnici osjetiti poboljšanje općeg stanja. Niski oblaci koji se na kopnu ponegdje mogu zadržati veći dio dana, te kiša, mogu kvariti raspoloženje i utjecati na radni elan. Na Jadranu u noći na petak moguće su poteškoće sa snom te posljedično umor i slabije raspoloženje. Ipak, sunčana razdoblja i mogućnost boravka na otvorenom, osobito na Jadranu, mnogima će popraviti raspoloženje, no bit će hladnije i vjetrovito, pa se upozorava na adekvatnu zaštitu. Idućeg će dana biti promjenjivo, na kopnu i pretežno oblačno, a od nedjelje uz dulja sunčana razdoblja, osobito na Jadranu. Povremene i mjestimične kiše bit će uglavnom u Gorskoj Hrvatskoj, gdje će u najvišim predjelima prelaziti u snijeg. U subotu se očekuje vjetrovito, puhat će jak sjeverni vjetar i bura, često s olujnim udarima koji će pojačavati osjet hladnoće. Vjetar će na kopnu oslabjeti u nedjelju, a na Jadranu postupno u ponedjeljak.
Za danas toliko, vidimo se i sutra, do tada dalje pozdrav.